Hvala Isusi Marije, dobro vam večer, poštovani gledatelji, dobrodošli u emisiju izdvojenu iz našeg splitskog studija. Katolički bogoslovni fakultet Sveučilišta u Splitu nedavno je obilježio 25 godina postojanja. Što ta brojka znači? Što splitski KBF znači za obrazovni sustav i koje su danas potrebe i izazovi na koje KBF može odgovoriti? Ovo su neka od pitanja na koje ćemo večeras u izdvojenom mi odgovoriti, a moj gost je fra Jerko Kolovrat sa katedre filozofije na Katoličkom bogoslovnom fakultetu u Splitu. Fra Jerko, hvaljen su si Marije, dobrodošli. Navijek je bio hvaljen, hvala vam na pozivu i srdačan pozdrav svim gledateljima. Fra Jerko, bili ste malo u Splitu, malo u Rimu, sad ste opet u Splitu, uspjeli smo vas uhvatiti, dakle vi predajete. Ovdje na fakultetu, na doktoratu ste u Rimu, na kojem sveučilištu? Na Franjevačkom sveučilištu Antonijanom, da, imate pravo. Jedno vrijeme sam bio u Rimu, to jeste 3 godine od 2020. do 2023. nakon čega se vraćam ovdje u našu Franjevačku provinciju u Splitu. Ali bivši ste student. I bivši sam student, što je važno naglasiti, Katoličkog bogoslovnog fakulteta ovdje u Splitu. Da, vi ćete nam moći dati jednu širu sliku kako je studirati tu na našem KBF-u, kako je to u vječnom gradu i što oni tamo misle o nama, kako nas vide. No evo, 25 godina nije to ni puno, ani malo. Nekako je to taj jedan srebreni jubilej. Pa evo, što ta brojka znači? Pa sigurno nije ni puno, ni malo. To je jedna, možemo tako reći, točna definicija. Ali treba uzeti u obzir da ova 25. obljetnica osnutka Katoličkog bogoslovnog fakulteta u Splitu ima jednu svoju jako zanimljivu pozadinu, povijesnu pozadinu. Jer se radi o trenutku ujedinjenja teologije u Splitu i Franjevačke teologije u Makarskoj, koje imaju svoju dugu povijest. I ujedinjenjem tih dviju povijesti nastaje ova jedna nova institucija Katoličkog bogoslovnog fakulteta u Splitu. Kroz ovih 25 godina prošlo je mnoštvo studenata, izmijenili su se mnogi profesori i vjerujem da ova institucija i danas itekako ima svoj smisao i nastavlja se na onu svoju povijest kojom se ponosi i stvara neke nove uvjete za rad u vremenu u kojem se mi nalazimo. Ova proslava 25. obljetnice Katoličkog bogoslovnog fakulteta u Splitu, koja se odvila 15. svibnja, prošli tjedan u srijedu. Bio je zapravo cijeli tjedan je bio program. Da, cijeli tjedan je bio program, ali ona najveća, zapravo najveći događaj je bila sama svečanost u popodnevnim satima 15. svibnja. Bila je iznimno važna za sve nas koji smo dijelom ove institucije. Osobito bih naglasak stavio ovdje na studente, jer Katolički bogoslovni fakultet je tu prije svega radi studenata, ne radi nastavnog i nenastavnog osoblja. Tako da taj trenutak je bio poseban zbog toga jer smo se mogli prisjetiti svojih početaka. U konkretnom slučaju mogu iz vlastitog iskustva reći, prisjetiti se mojih početaka studija ovdje na Katoličkom bogoslovnom fakultetu u Splitu s one strane katedre kao učenik i sada s ovu drugu stranu katedre kao nastavnik. Tako da su se mnoge emocije tu izmiješale, uglavnom pozitivne, i vjerujem da je ova proslava, barem za one koji su na njoj nazočili, uistinu bila jedan dirljiv i svečan trenutak. Da. Rekao bih tako, splitski KBF uživa jednu lijepu poziciju na samom sveučilištu u Splitu. Bili su tu dekani drugih fakulteta, bio je i rektor splitskog sveučilišta, bili su i predstavnici političke vlasti, naravno. Dakle, splitski KBF ima budućnost, ima zajamčeno mjesto u obrazovnom sustavu. Istina, oduvijek smo imali i dobru suradnju i uistinu uživali podršku i od strane sveučilišta, a na koncu i od strane same županije. Odnosi su uvijek bili dobri i takvi su oni i danas. Iako se radi u instituciji koja nema toliko velik broj studenata kada ju usporedimo s nekim drugim sastavnicama sveučilišta u Splitu, ipak ona ima svoju neupitnu vrijednost koju su prepoznali, evo hvala Bogu, i oni koji vode splitsko sveučilište i našu županiju u kojoj se nalazi. Možemo li se samo malo vratiti na ono vrijeme prije ovih 25 godina? Spomenuli ste mi teologiju Makarskoj ili tako. Kako je to bilo? Je li znate nešto o tom vremenu?
Pa znam, osobito iz priča. To su ipak iz korijeni, priča, zato pitam. Da, iz iskustava Franjevaca koji su tu predavali. Dakle, još su ti ljudi živi, još su ti ljudi s nama. Oni su bili dijelom i neki još uvijek jesu sadašnjeg, dakle, Katoličkog bogoslovnog fakulteta u Splitu, ali to su bila drugčija vremena, drugčije životne prilike, uvjeti u kojima se radilo i drugčije potrebe. Danas je vrijeme sasvim drugačije. Čije ambijent u kojem živimo i društvo u kojem se nalazimo uvelike je promijenilo svoj oblik i svoju strukturu, ali je zanimljivo čuti osobito i svjedočanstava tih starih vratara kako oni još uvijek znaju ponosno reći: pa mi smo imali sve ono što vi danas imate, nipošto nismo zaostajali u vidu znanja i obrazovanja i pedagoških stvarnosti kada ih usporedimo s ovim što mi danas imamo. Da, promijenio se oblik, ali sadržaj je ostao isti. Tako da i čitajući arhive i susrećući se sa onima koji su bili dijelom institucija koje su se ujedinile u novu instituciju KBF-a u Splitu, možemo vidjeti da je to jedan proces koji nije doživio ujedinjenjem jedan svoj lom, nego jedan, rekao bih, sretan i spretan nastavak. Uh-huh. Što je vama osobno KBF donio? KBF meni kao svećeniku sada i redovniku, a onda na mojim početcima studija ovdje u početnoj formaciji je bio iznimno važan. Inače, nisam sklon humanističkim znanostima, uvijek sam bio ljubitelj prirodoslovnih znanosti i za mene je to bio jedan svojevrsni obrat u životu, ali sam se jako brzo snašao u tom jednom novom ambijentu jer sam osjetio i vidio da mi znanja i vještine koje sam stjecao kroz proces formacije i obrazovanja ovdje na Katoličkom bogoslovnom fakultetu pružaju jednu mogućnost da steknem sve ono što mi je potrebno, da se nakon toga studija suočim sa svim onim izazovima koji će me kao svećenika i kao redovnika čekati. Mm-hmm. Naravno, moja perspektiva studija i moje sudjelovanje na Katoličkom bogoslovnom fakultetu u Splitu bilo je iz perspektive onoga koji se priprema za svoj svećenički život i redovnički život, dok, na primjer, kod mojih kolega laika, studenata, isto tako, je možda perspektiva bila drugačija. Zato uvijek treba uzeti u obzir tu pozadinu. Da je studij bio uvijek lagan i da je uvijek cvijeće cvalo, to tako naravno da nije uvijek tako bilo, nije, vjerujem, ni na jednoj sastavnici bilo kojih sveučilišta, uvijek ima tu ih izazovnih i teških trenutaka koje treba nadvladati i kroz njih proći, ali i oni imaju svoju vrijednost. Da. Kad govorim evo i o svećenicima i o časnim sestrama i o vjernicima, laicima koji su izišli kao vjeroučitelji, koji se sada obrazuju za buduće vjeroučitelje, kako odgojiti odgovorne i duhovno zdrave osobe koji će biti oni koji prenose ovo znanje koje stječete tu ostalima? Pa, Katolički bogoslovni fakultet specifičan je po tome što se ovdje za objekt proučavanja stavlja Bog. U tome se razlikuje, vjerujem, od drugih sastavnica i od drugih fakulteta. Zbog toga se nalazimo u jednoj, rekao bih, jako izazovnoj situaciji gdje se ne radi samo o stjecanju znanja, nego i o tome kako to znanje uistinu integrirati u onaj život koji bismo mi kao kršćani trebali živjeti. Što se tiče formacije redovnika, redovnica, kandidata za svećeništvo, uloga Katoličkog bogoslovnog fakulteta je neizostavna. Osobito u vidu formiranja onih osoba koje će sutra, kada preuzmu određene službe, uistinu biti zrele i odgovorne. Često znamo reći da nam danas je najviše potrebno normalnih ljudi. Dakle, ljudi koji su jednostavni, koji vladaju onom materijom koja im je povjerena i koji znaju zašto su tu gdje jesu i koji znaju uistinu raditi dobro svoj posao. Mi ne želimo i nikada, vjerujem, nećemo upasti u zamku da pojednostavimo čitavi naš kršćanski život na to da je dovoljno samo moliti. Potrebno je ipak i nešto znati. I vjerujem da su i molitva i studiji kao dvije sestre blizanke koje zajedno rastu i koje nemaju ništa jedna protiv druge, nego koja svaka imaju svoju vrijednost. Je li nauka o Bogu teška?
Naravno da je teška, jer uvijek je više onoga što mi o Bogu ne znamo nego li što mi o Bogu znamo. I u biti jedino što sa sigurnošću o Bogu znamo je ono što nam je On o sebi rekao. Mi kao katolici iščitavamo i ono Božje lice, susrećemo se s Božjim licem i s onim što On jest upravo po osobi Isusa Krista. Tako da je u središtu ovoga studija, bilo da se radi o integriranom filozofsko-teološkom, dakle studiju ili o teološko-katehetskom studiju, uvijek osoba Isusa Krista, koja je izvor, početak svega onoga što mi ovdje radimo, a koja je i naš, možemo tako reći, završetak, alfa i omega. Prije nego što nešto upitamo o samim studentima i što oni mogu očekivati kada krenu na fakultet, ako sam dobro upoznat, sada imamo jednu brucošicu, gospođu koja ima preko 70 godina, ili tako? Točnije 74 godine. 74, kako je to moguće? Što ona kaže? Zašto je upisala KB? Evo, imam tu sreću da sam gospođu Lastu upoznao jer se nalazi upravo u mom razredu gdje dakle, slijedi kolegije koje ja predajem. Ona je velika zaljubljenica u teologiju i u svojim poznim godinama sada ne želi gubiti vrijeme, nego želi ostati u onom ambijentu koji je na neki način tjera da ide prema naprijed. I vjerujte mi, barem prateći njezin rad, ona spada u jedne od najmarljivijih studenata koja svakodnevno se bavi onime što smo mi na predavanjima radili. Uvijek, ama baš uvijek pozorno prati i sluša predavanja, interaktivno nastupa na tim predavanjima u smislu da se uključuje u rasprave koje se tu javljaju i iznimno je dobronamjerna. Dakle, ponaša se često i poput jedne majke brinući za sve studente i za svoje profesore na način da često zna i pripremiti slastice, a iznimno dobro priprema i kolače i torte i sve ostalo. Tako da imamo i tu sreću i radost da se i na takav način, na neki način, okoristimo u navodnike njezinom prisutnošću. I to je jedan pokazatelj da ovaj studij teologije nije samo onaj studij koji će netko završiti da bi se negdje zaposlio, nego je to prije svega onaj studij koji se studira iz ljubavi. Jer nešto volim, jer osjećam da mi to pomaže u životu da budem bolja osoba, da rastem kao kršćan, da rastem u zrelosti. Da. Kakav je inače odnos studenti, profesori, njeguju li se onaj obiteljski odnos ili se ipak drži neka distanca, profesionalna distanca? Profesionalna distanca uvijek tu mora biti, ali budući da se radi o jednoj manjoj sastavnici gdje nije toliko velik broj studenata, vrlo brzo i studenti upoznaju svoje profesore, a i profesori upoznaju svoje studente. Naravno da vlada jedna obiteljska atmosfera, što ne isključuje kao i ni u bilo kojoj drugoj obitelji, određena nerazumijevanja, nesklad ponekad i povišene tonove možda i od strane studenata i od strane profesora, ali kad se sve zajedno zbroji i oduzme, uistinu je atmosfera takva gdje nitko nije broj, nego je svatko tu osoba s imenom i prezimenom. I to je jedan veliki plus, rekao bih, ovog fakulteta, gdje svaki student može, ako to želi i ako je spreman, na to osjetiti pripadnost ovoj instituciji. Kakvi su studenti? U smislu ne, jesu li marljivi ili nisu marljivi, već što ih zanima, što ih muči, kakvi su njihovi pogledi na Boga? Je li vas nešto možda čak iznenadi ponekad? Možda bi odgovor na to pitanje, sigurno bi netko od profesora koji imaju više iskustva od mene to mogao bolje reći, budući da u ovoj ulozi nastavnika nisam toliko dugo, ali mogu primijetiti da su ove nove generacije, kad ih uspoređujemo čak i s mojom generacijom unazad 10 godina, sasvim drugačije, jer imaju puno veća očekivanja i od samog fakulteta, od samih nastavnika kao takvih i od onog sadržaja kojeg mi ondje obrađujemo. Tako da ne može se danas studentima 21. stoljeća pričati određene bajke. Oni svi imaju danas sve potrebne alate u tom digitalnom svijetu da provjere je li ono što smo mi rekli istinito ili je lažno, da provjere je li mi govorimo nešto čisto jer nešto moramo reći, ili je ono što mi govorimo uistinu ono što ih oblikuje i daje im nova znanja. Ono što je karakteristično isto tako kod današnjih studenata je to da je s njima vrlo lako uspostaviti komunikaciju.
nekadašnje barijere student, nastavnik, student, profesor koje je bilo teško premostiti, sada su lako premostive. Ne na način da se uđe u jednu određenu neozbiljnost, nego na način da se uistinu, ako to i studenti su spremni, a s druge strane profesori, može izvoditi jedna nastava koja je uistinu interaktivna, koja nije samo profesor govori, student sluša, nego nastava u kojoj su svi uključeni. Oni koji upišu, evo, od prvog dana do zadnjeg, što sve moraju proći? Pa put nije lagan. Put nije lagan, ali nije ni toliko težak da bi od njega trebalo bježati. Ono što studentima u početku najteže bude, barem redovito je tako, jesu dvije godine filozofije. Jer svi su tu došli studirati teologiju, ponajprije radi teologije. Ali da bi se do teologije došlo, potrebno je savladati određene filozofske predmete koji su mnogim studentima novost, jer dolaze iz različitih sredina, pohađali su različite srednje škole, neki od njih su već prethodno završili određene fakultete, tako da često filozofija na početku upravo zna zadavati ogromne poteškoće, ali kroz tu prvu godinu kada se ona završi, kada se privikne na jedan novi sustav studiranja i na novu terminologiju, polako već na drugoj godini studenti počnu uživati. A na trećoj godini kreće već ona prava teologija za čim oni uistinu i čeznu. Tako da prva godina obično zna stvarati određene poteškoće jer je sve novo, počevši od ambijenta, od prostora, od ljudi koji su tu u razredu, od profesora i evo, novih sadržaja s kojima se susreću, ali već na drugoj godini to se biva lakše i drugačije. Uspije li fakultet zadovoljiti sve potrebe koje imaju studenti, koje su im potrebne? Dakle, i ovaj u obrazovnom smislu, ali onom vjerskom, da studenti napreduju duhovno. Naravno da studenti imaju, pored ovog obrazovnog, da tako kažem, područja i ono duhovno područje, imaju svoju duhovnu skrb i svoju brigu svoga duhovnika, imaju priliku svaki dan i doći na misu ako to žele ovdje u kapelicu na našem KBF-u, tako da te brige ne nedostaje. Da imaju sve što im je potrebno, sigurno nemaju. Uvijek ima prostora za napredak, ali rekao bih da imaju sasvim dovoljno da ostvare sve ono za čim čeznu. Ne mogu navesti primjer, barem kojeg sam se posvjedočio, da je ova institucija studentima uistinu željela biti prepreka u nečemu. Da pače, ova institucija želi biti podrška u njihovom obrazovnom i duhovnom rastu i da počevši studirati ovdje na fakultetu, da dođu konačno i do svoga cilja. Kažem uvijek da neke stvari mogu biti bolje i uvjeti rada i općenito kada se gleda ova institucija može, ali vjerujem da imamo sasvim dovoljno da ostvarimo sve ono što smo planirali. Što se tiče mogućnosti karijere, koje su evo mogućnosti dostupne nakon studiranja? A tu trebamo biti realni. Od teologije se često neće baš toliko dobro živjeti. Ali ona, rekao bih, itekako povećava kvalitetu života, jer rekoh, ovaj studij se ne studira samo zbog toga da poslije nešto radim i zaradim, nego prije svega jer to volim. Mogućnosti zapošljavanja naravno da postoje. To su prije svega rad u školi. Mi znamo da je vjeronauk i hvala Bogu i danas prisutan u našim osnovnim i srednjim školama i takva znanja i vještine u smislu pedagoške i katehetske osposobljenosti mogu se i stječu se na ovoj sastavnici Sveučilišta u Splitu na Katoličkom bogoslovnom fakultetu. To je primarni vid zapošljavanja nakon završetka ovog studija. Postoje još neke mogućnosti, a to su rad u mnogim institucijama nadbiskupije i crkvenim institucijama u raznim uredima, da ih sada ne nabrajam pojedinačno, a onda ako se netko želi nastaviti i dalje baviti znanošću, postoji poslijediplomski doktorski studij ovdje na našem fakultetu koje mogu upisati, pa polako krenuti možda i u ove nastavničke vode. Tako da mogućnosti zapošljenja postoje, ali evo nisu možda toliko široke kao kod nekih drugih sastavnica fakulteta. Evo već kad ste spomenuli nastavak karijere i na samom fakultetu ili u nekom drugom sveučilištu, vi imate to iskustvo studiranja u Rimu, tamo ste magistrirali, sada ste na doktoratu. Recite nam malo više o tome što kad čovjek dođe u Rim, kako ste vi otišli, kako je bilo?
Pa kao i svaki početak, tako i taj nije bio lagan, pogotovo prevladati tu barijeru jezika, jer je sve bilo nekako drugačije i teže, jer se studira na jednom novom jeziku koji prethodno nisam poznavao, morao sam ga u kratkom vremenskom periodu savladati, što sam, hvala Bogu, i uspio. Ono što valja reći jeste da sustav obrazovanja u Rimu i ovdje kod nas u Hrvatskoj je uvelike sličan. Nije to baš toliko različito. Ono što se razlikuje jeste da je studij u Rimu uvelike internacionalan. Tu imamo studente iz svih dijelova svijeta, što u Splitu kod nas naravno nije slučaj. A ono što je meni bilo jako lijepo u Rimu jest jedna novost susreta s drugim kulturama, i s drugim pogledima na Boga, na vjeru i na sve ono što smo mi ondje studirali. Rim kao takav pruža mnoštvo mogućnosti, jer je to grad u kojemu čovjek sve ono što želi pronaći i može pronaći, sva ona znanja koja želi steći, tamo ih može steći. Uvjeti su kudi kamo bolji nego što ih mi možemo pronaći ovdje u malom gradu poput Splita. Ali vjerujte mi, susrećući se sa studentima u Rimu, oni s velikim zanimanjem i gledaju ovdje i na nas. A osobito iz razloga što Hrvati koji dolaze na studije u Italiju jako brzo i jako dobro svladaju talijanski jezik. Što nije slučaj kod ljudi koji dolaze iz drugih dijelova svijeta. Tako da su oni time već u startu na neki način u navodnike osvojeni i jako, jako nama skloni. Tako da evo, budući da sam i voditelj tog Erasmus ureda ovdje kojeg imamo ovdje na fakultetu, mi smo uspjeli na KBF-u ostvariti suradnju s mnogim sastavnicama sveučilišta koji se nalaze u drugim zemljama, tako da i naši studenti odlaze studirati po jedan semestar. Koliko naši studenti idu? Pa zainteresirani su uvijek. Svake godine ima nekoliko studenata koji barem jedan semestar odlaze u druge zemlje studirati, a isto tako i nama dolaze studenti sa drugih sastavnica iz drugih zemalja na naš studij. Spomenuli ste mi malo prije, upoznajete nove kulture i oni, kako bi rekao, blagonaklono gledaju na nas. A što kažu, kakva je crkva u Hrvatskoj? Kako nas gledaju? Crkva u Hrvatskoj uvelike je jedna nepoznanica. Oni su upoznati s Hrvatskom više preko ovog sportskog života koji je preko ovih naših kvadratića koji su napravili veliku promociju za Hrvatsku u čitavom svijetu. Ono što često studenti u Italiji poznaju i znaju o Hrvatskoj jest i Alojzije Stepinac koji je nekako postao zaštitni znak crkve u Hrvata, ne samo ovdje, nego i u svijetu. Ali s velikim zanimanjem, kada se susretnemo s njima, pristupaju onome što i mi govorimo. A to je da imamo jedan maleni fakultet koji je jako, jako lijep upravo zbog te obiteljske atmosfere, a s druge strane jer se nalazimo jako blizu mora, jer živimo u jednom ambijentu koji je jako, jako lijep, bez tolikog stresa i užurbanosti koji su možda u drugim krajevima svijeta. Tako da imao sam priliku i ugostiti neke studente koji su bili moji kolege u Rimu, upravo ovdje kod nas u Splitu, da dođu, da vide ovdje fakultet, da vide kako to funkcionira, da budu nekoliko dana ovdje i da se uvjere da nije ono sve što je najbolje u Rimu, da ima i nešto dobra i s ovu drugu stranu Jadranskog mora. Evo, nadam se da će i ovo biti poticaj nekom iskustva Rima, pa da će se i zbog toga jedno može poželi otići u Rim, pa upisati KBF, preko KBF-a otići u Rim, sigurno će biti lijepo iskustvo. Sad ćemo se opet malo vratiti u Split. Koji je možda neki izazov s kojima se evo, Katolički bogoslovni fakultet nosi? Je li to možda manjak studenata ili nešto drugo? Evo, koji su izazovi na koje morate odgovoriti? Izazovi su višestruki. Neke od njih ste već spomenuli. Spomenuo bih i taj manjak studenata. Studenata jest manje nego što ih je bilo prije. Općenito, ali to je trend koji nije karakterističan samo za ovu sastavnicu Splitskog sveučilišta, nego slijedi i trendove koji su općenito u društvu. Međutim, mi smo zadovoljni
sa svakim onim studentom koji se odluči za ovakav studij i posvećujemo mu punu pažnju i pozornost i trudimo se da svatko tko dođe na ovu sastavnicu da uistinu dobije ono za čim je i čeznuo. Što se tiče drugih izazova, općenito situacija u društvu i u svijetu je dosta intenzivna i dosta napeta i potrebni su nam oni ljudi koji će znati sa jednom zrelošću i velikom odgovornošću dati odgovore na pitanja koja muče današnjeg čovjeka. Rekao bih da je to, da je glavno pitanje koje izvire iz ove problematike društvene, da je čovjek danas uistinu osamljen. Da se osjeća tako često izoliranim, osamljenim kao onim koji se jako teško pronalazi u ovome svijetu. I mnogi studenti koji dolaze na naš studij jesu oni studenti koji traže svoje mjesto u ovome svijetu, koji ne samo da traže Boga, nego i traže odgovore na neka pitanja koja njih same muče. Tako da susresti se s jednom idejom i načinom života koji može unijeti jednu radost, jednu lepršavost u ove teške i osamljene dane koje mnogi danas proživljavaju, jest nešto uistinu novo. I to je ono što mi možemo ponuditi i to je ono što mi nudimo. Jedan novi stil života koji će se naučiti živjeti kroz određena znanja koja se stječu ovdje na Fakultetu filozofije i teologije. Uh-huh. Ima li Splitski KBF svoju budućnost? Vjerujem da ima, ali uvjeren sam i da to uvelike ovisi i o nama. Imamo sada te probleme koje smo ovdje spomenuli, a to je i broj studenata i izazovi koje susrećemo danas u svijetu koji nisu toliko skloni prema ovim znanostima o kojima mi sada govorimo, ali budućnost vjerujem da će biti svjetla, jer već sada se na fakultetu radi na tome da se uvedu i neki novi programi, da se prošire mogućnosti samog studija ovdje na Katoličkom bogoslovnom fakultetu. Već je mnogo toga dovršeno i čekaju se odobrenja od viših instanci, zato ne bih ovdje neke detalje iznosio, ali vjerujem da budućnost tu će biti, jer uvijek će ljudi imati u sebi glad i želju za Bogom, uvijek će imati tu potrebu da nešto više o njemu saznaju, da s njime prožive i dožive neka nova iskustva, jer čovjek je jednostavno tako stvoren. Mi nikada u njemu nećemo moći ugasiti tu težnju i tu želju. Još za kraj, kako biti dobar teolog? Može li se to postati na fakultetu? Može, kao i u drugim znanostima, tako i u teologiji. Recept je vrlo, vrlo jednostavan. Potreban je rad, strpljivost, ustrajnost na onom putu na kojem se započelo, jer kao i svaka druga znanost, tako i teologija nije nešto što se može naučiti jednom zauvijek, nego je to obrazovanje koje traje tijekom cijeloga života. Oni koji se odvaže uistinu baviti se teologijom kao nečim što im predstavlja jednu veliku važnost u životu, oni moraju kroz čitavi svoj život računati na to da će morati naporno i uporno raditi. Da, kao u svemu. U redu, evo, fraj Jerko, puno vam hvala na vašem sudjelovanju u emisiji na izdvojenom vremenu. Želim vam puno uspješnih i zadovoljnih studenata. Želim vam još više studenata. Želim vam još više onih ljudi koji će, evo, svjedočiti Boga, kad izađu iz ove ustanove, koji će svjedočiti Boga, Boga donositi ljudima koji ga možda još nisu upoznali. Hvala vam puno još jedan put. Hvala vama koji ste me pozvali i srdačan pozdrav još jednom svim gledateljima. Evo, poštovani gledatelji, hvala i vama. Ostanite još koji trenutak jer slijedi pregled dana. Na općoj audijenciji srijedom Sveti Otac je zaključio ciklus kateheza usredotočujući se na krijepost koja nije dio sedam stožernih i teologalnih krijeposti, ali je u temelju kršćanskog života. Ta krijepost je poniznost. Ona je veliki protivnik, neprijatelj najsmrtonosnijeg poroka, a to je oholost. Dok taština i oholost nadimaju ljudsko srce, gdje se pravimo većima nego što jesmo, poniznost vraća sve u pravu dimenziju. Mi smo divna, ali ograničena stvorenja sa svojim kvalitetama i slabostima. Od početka nas Biblija podsjeća da smo prah i da ćemo se u prah vratiti. Ponizan, human, zapravo potječe od riječi humus, zemlja. Ipak, zablude o svemoći često se javljaju u ljudskom srcu i tako su opasne. To nije dobro za nas, poručio je Papa Franjo.
Da se oslobodimo demona oholosti dovoljno je vrlo malo. Dovoljno bi bilo promatrati zvjezdano nebo da nađemo pravu mjeru, kako kaže psalam. Gledam ti nebesa, dijelo prstiju tvojih, mjesec i zvijezde što ih učvrsti, pa što je čovjek da ga se spominješ, sin čovječi te ga pohodiš. A moderna nam znanost omogućuje da horizont proširimo mnogo, mnogo dalje i da ga više osjetimo kao otajstvo koje nas okružuje i živi u nama. Blago ljudima koji u srcu čuvaju to prepoznavanje vlastite malenosti. Te osobe sačuvane su od loše mane, arogancije. To je prvo blaženstvo, siromasi duhom, jer je osnova onih koji slijede. Blagost, milosrđe, čistoća srca, a proizlaze iz tog unutarnjeg osjećaja malenosti. Ulazna vrata u sve vrline jest poniznost. Na prvim stranicama Evanđelja poniznost i siromaštvo duha kao da su izvor svega. Anđeoski navještaj ne događa se na vratima Jeruzalema, nego u jednom zabačenom mjestu u Galileji, toliko beznačajnom da su ljudi govorili: može li što dobro doći iz Nazareta? Ali upravo odande svijet se ponovno rađa. Odabrana junakinja nije kraljica odrasla u finim tkaninama, već nepoznata djevojka, Marija. Prva koja je ostala iznenađena, ona je sama, kad joj je anđeo donio Božju vijest. I u njezinu veliča ističe se to čuđenje. Veliča duša moja gospodina, klikće duh moj u Bogu mome spasitelju, što pogleda na neznatnost službenice svoje. Boga privlači Marijina malenost, koja je prije svega unutarnja malenost. Bog je privučen i našom malenošću kada ju prihvatimo. Od sad pa nadalje Marija će paziti da ne bude u središtu pažnje. Njezina je prva odluka nakon anđeoskog navještaja otići pomoći i služiti svojoj rođakinji. Ponizne osobe nemaju potrebu izaći iz svoje skrovitosti. Isus uvijek govori da su blaženi oni ponizni. Ni najsvetija istina njezina života, biti majka Božja, za nju nije bila predmet taštine, istaknuo je papa. Možemo zamisliti da je i ona proživljavala teške trenutke, dane u kojima je njezina vjera išla naprijed, i u tami. Ali to nikad nije pokolebalo njezinu poniznost, koja je u Mariji bila granitna vrlina, naglasio je Sveti Otac i poručio: poniznost je granitna vrlina. Ta malenost koju nam daje poniznost, tu mislimo na Mariju, njezina je nepobjediva snaga. Ona je ta koja ostaje pod dno križa dok se iluzija o pobjedonosnom Mesiji razbija u komadiće, zaključio je papa Franjo. Nedjelja 5. svibnja 2024. godine je osobiti dan u povijesti Zadarske nadbiskupije. Tada je u gradu Zadru prvi put održana velika svečana procesija s relikvijom blaženog Jakova Zadranina, Franjevca na glasu svetosti koji je rođen u Zadru, a do svoje smrti 1496. godine djelovao je u samostanu u Bitetu na jugu Italije, nedaleko Barija. U tom samostanu već 6 stoljeća nalazi se neraspadnuto tijelo blaženog Jakova, u čiji su molitveni zagovor i čudesna uslišanja osvjedočeni brojni Talijani. Ovo je bilo prvi put u 6 stoljeća od njegove smrti da je u Zadar donesena relikvija blaženog Jakova Zadranina iz Biteta, prst blaženika, koja se nosi u velikoj procesiji u Bitetu na blaženikov blagdan 27. travnja, koja okupi i 100.000 vjernika. Blaženi Jakov Zadranin je veliki lik grada Zadra i hrvatskog naroda, kojeg smo, nažalost, kod nas zaboravili i nepravedno zanemarili, upozorio je zadarski nadbiskup Milan Zgrablić. Prije procesije u crkvi Svetog Frane u Zadru, nadbiskup Zgrablić predslavio je svečano misno slavlje. Po čašćenju relikvija blaženog Jakova Zadranina, po procesiji ulicama Zadra s relikvijama blaženika, ovaj nam časni i dragi sin ovog mjesta, blaženi Jakov, naš prijatelj i zagovornik na nebu, naš daleki rođak po krvi i ljubljeni brat po vjeri, postaje još bliži i draži. Kao zagovornik na nebu, blaženi Jakov nam se pridružuje u ovom liturgijskom slavlju, u ovom času zajedništva, času općinstva svetih, kako ispovjedamo u vjerovanju, kako bismo se učvrstili u nadi koji nam daruje naša vjera, da kao hodočasnici nade u Božoj prisutnosti i pod Božjim vodstvom sigurno koračamo putem života prema blaženstvu koje nam je Krist darovao i u kojem već u punini radosti živi blaženi Jakov.
Mnogi restorani, barovi i trgovine u Bitetu nose ime Blaženog Jakova. Blaženi Jakov je bio vrstan kuhar, poznato je njegovo varivo od boba. U Bitetu postoje dani Blaženog Jakova, kada se u restoranima pripravlja samo bob i druga jela po primjeru kulinarske vještine Blaženog Jakova. Radeći svakodnevni posao u kuhinji i pripremajući braći hranu, živio je u Božjoj nazočnosti. Prostor u kojem se nalazio i posao koji je obavljao poticao ga na razmišljanje o prolaznosti i o potrebi hrane, razmišljao o kruhu života koji je s neba sišao, o prolaznosti svijeta i o paklenim mukama na koje je mislio dok je ložio vatru. Posao koji je obavljao brat Jakov nije bio prepreka njegovom intenzivnom duhovnom životu. Osobitu pobožnost gajio je prema Kristovoj muci i blaženoj djevici Mariji. Posvećivo se dugotrajnoj molitvi, razmatranju i kontemplaciji. Zbog svoje duhovne uronjenosti u Božju blizinu, više je puta proživljavao zanos Božje miline. Molitvu je pratio pokorničkim dijelima. Po intenzivnom duhovnom životu Boga je obdario karizmama proroštva, to jest govora o Božjim tajnima, o Božjim tajstvima. Bio je čovjek koji je prije svega gledao u Boga i s tog pogleda prema Bogu znao vidjeti ono lijepo u ljudima, znao je potaknuti ono lijepo u ljudima, znao je utješiti ljude. Evo, mislim da je to i na neki način za vrijeme ovog našeg života šta na kraju ostaje. Ostaje ono što predaš drugim. Ostaje taj susret, ostaje dubina i tog ljepota susreta koji smo znali prenijeti. Pa evo, neka po njegovom zagovoru i nas učini tako. Relikviju Blaženog Jakova u Zadar je donio fra Vincenzo di Turi, gvardijan samostana u Bitetu. È un'emozione molto grande. Jako je emotivno biti u Zadru, gradu gdje je rođen i rastao Blaženi Jakov. Donijeti njegovu relikviju Zadar znači još više povezati našu zemlju Italiju, Biteto gdje je Blaženi Jakov djelovao i Zadar. La nostra terra è la terra di Zara. Il Beato Giacomo per la città di Biteto, per i fedeli, è un segno di... Za Biteto, Blaženi Jakov je znak svetosti, blizine i nade u raznim situacijama i potrebama, u suočavanju s bolestima, za potrebe djece. U devetnici, ususret ovogodišnje proslave Blaženog Jakova, njegovu relikviju nosio sam u kuće bolesnih kad sam ih pohodio. Dolazak relikvije u svoj dom doživjeli su kao milost. Blizina Blaženog Jakova ljudima puno znači. Prossimità e di speranza nella loro infermità. Per noi il beato Giacomo. Za nas je Blaženi Jakov kao otac. On je za nas naš otac. Ali ne samo za Biteto, nego za cijelo okolno područje. Spasio je ljude Biteta od kuge i izliječio je srca mnogih koji su molili pred njim. Posredovao je tjelesno ozdravljenje ljudi, ali i ozdravljenje duša. Napokon, nakon toliko godina, opet u svom rodnom gradu, dočekan od naših građana, folklornih grupa, srce je sretno, neizmjerno, zbog našeg Jakova i zbog svih nas, eto što ćemo imati priliku bolje upoznati i više častiti našeg blaženika. Toliko je odjeka Blaženog Jakova ove godine. Djeca su dobila sobu Blaženog Jakova. Veliki broj učenika zadarskih škola upoznalo je Blaženog Jakova, sudjelovalo u likovnom natječaju. Veliki broj folklornih skupina je ovdje danas s nama i dočekat će svog blaženika. Činimo dobra djela jer naše možda malo djelo ljudima može u njihovim životima promijeniti njihove živote na bolje. Nakon svete mise procesija je prošla poluotokom Zadra. Zaustavila se kod ostataka nekadašnje crkve Marije Velike u kojoj je blaženi Jakov kršten. Il Beato Giacomo possa regalare anche un miracolo. Neka blaženi Jakov svojim dolaskom daruje čudo hrvatskoj zemlji i narodu. Neka produbi veze između vas i nas. Neraspadnuto tijelo blaženog Jakova je poruka Božje svetosti, neraspadljivosti života. Kad živimo s Bogom, to nije podložno raspadljivosti, nego traje. Fra Stipe Nosić, gvardijan zadarskog samostana Svetog Frane, u procesiji je nosio procesijski križ iz 14. stoljeća, za kojim je kao dijete u procesijama u spomen na zadarski mir hodio i blaženi Jakov. Procesija je završila u katedrali Svete Stošije, gdje je monsignor Skrablić molio molitvu za proglašenje svetim Blaženog Jakova.
Mislim da ne bi smjeli samo ostati na tom vanjskom, jel? Znači samo na relikviji kao takvoj, nego da ta relikvija i zapravo duh tog našeg blaženika potakne i nas na tu malenost, jednostavnost, dobrotu, na svetost. Evo, ono što je on znao u svakidašnjici prepoznati neobično, jel? Božansko u onom nekako čovje ljudskome. Evo, pa mislim da je to jedna poruka jednostavnosti, poniznosti, malenosti, a i ono i tog jednog siromaštva koji treba druge. Jer to je zapravo poanta ovoga, da se povezujemo, da više damo mjesta drugima i to je ona veličina čovjeka, mislim, po čemu ćemo jednog dana biti suđeni, jel? Koliko smo mjesta napravili drugima i koliko smo znali ostvariti zajedništvo. Gvardijan di Turi pozvao je nadbiskupa Zgrablića da sljedeće godine monsignor Zgrablić u Bitetu predslavi misu i procesiju na blagdan blaženog Jakova 27. travnja. Provincijal Šanko najavio je da će svake godine Zadrani hodočastiti u Biteto na Jakovljev blagdan i tamo sudjelovati u proslavi, a da Franjevci iz Biteta i njihovi hodočasnici u buduće svake godine u svibnju dođu u Zadar s relikvijom blaženog Jakova, da to postane tradicija u čašćenju blaženog Jakova u Zadru. Samo treba biti otvorenog srca i malo dobre volje. Blaženik se vratio kući. Da se Zadar i Biteto povežu. Bilo bi lijepo stvarati mostove i zajedništvo, poručio je provincijal Šanko na proslavi koja je označila početak većeg čašćenja blaženog Jakova Zadranina u Zadru.